Evo, nalazim se u Zagorju, jel? U jednom malom mjestu, kome je svima poznato, vjerovatno, evo, neki će to prepoznati gdje se ja nalazim, neki ne. Gore su bregi zagorski, jel? Evo, upravo gdje se nalazim, sad ću da vam pokažem, jel? Znači, nalazim se u Kumrovcu. Evo, znači, to je dio sela, gdje je, kad je Jožek bio mali, on je po ovoj kocki, jel, šetao. On je tu šetao i igrao lopte, jel, s jaranima je tu, kad je Jožek bio mali. Upravo se nalazimo pred kućom, znači, Josipa Broza Tita. Evo, znači, tu je njegova bista. Ovdje je isto neki ambar, ne znam šta je bilo ambar gdje su oni igrali, jel, i tako. Sjeno, stoka, konji, krave, to. Da, ovdje su bili neki konji, krave, a kad je odrastao, tu su bili neki motori, ja mislim, poslije vozili motore, jel, bili su motori i tako. I tako. Da, ali evo, malo se šalimo, jel, evociramo uspomene na te dane bivše. I uvijek, kako vidite, uvijek ima posjetilaca, jel, mislim, i turista, baš gledam, iz cijelog svijeta dolazi. Znači, ličnost koja je bila jako poznata, znači, ličnost koja je sada u današnje vrijeme osporavana i negirana, jel? Sad kako je ko ima mišljenje? Da. Evo, pogledajte, čak iz arapskih zemalja ima te ljudi, znači, kao državnik je bio jako popularan i van granica bivše Jugoslavije.